znači još jednom poštovani gosti koji je ovdje prvi put, vidite neka nova lica, jel? Na predavanju barem. Prvi put. Prvi put isto, jel? Super. Dobar. Ne znam zato mi prijateljica nije otkrila. Aha. Ali voda nije bilo vremena. Kako ste vi saznali? Neko preporučio? Ja sam mail dobio. Mail ste dobili, super. Dobro. Večerašnje predavanje nosi naslov Kako oprostiti. Znači, govorimo o činu koji, zanimljivo, ali sam po sebi ne postoji dok ga ne uvjetuje jedan drugi čin. Mi smo svi skloni tome razmišljati kako je jako važno oprostiti i sebi i drugima, i Bogu i vragu, jel? Svima treba izopraštati. Opraštam tebi i svima opraštam i opraštam sebi i tako da. Međutim, što uvjetuje opraštanje? Koji čin je potreban da bi opraštanje imalo smisla? Ko će reći? Što je potrebno napraviti da bi opraštanje imalo smisla i efekta? Pušta. Ne. Da bi uopće opraštanje postojalo u ovom svijetu, što je potrebno prvo napraviti? Griješiti. Zamjerati. Znači, akt zamjeranja je potreban da bi opraštanje imalo ikakvog smisla. Kada niko ne bi nikome zamjerao, opraštanje ne bi postojalo. Ne bi se manifestiralo. Kao što lijekovi ne bi imali smisla da tijelo se nikad ne razboli. Liječenje jedino je moguće ukoliko postoji bolest, ukoliko postoji disharmonija nekako. Kad toga ne bi bilo, liječenje ne bi postojalo. Uopće kao pojam, tako isto i oprost ne bi postojao da ga ne uvjetuje čin zamjeranja. Iz toga u Vedama se objašnjava vedska psihologija da je osoba koja ne zamjera nikome, nikad neće imati potrebu oprostiti drugima. Moći će eventualno oprostiti sebi, jer je to najveće zamjeranje koje mi zapravo imamo u ovom svijetu. No, međutim, to je bilo, već ulazimo u duboke teološke i psihološke dimenzije, znači da mi sami sebi zamjeramo, zbog čega mi sami sebi zamjeramo. O tome mi se dalo jako, jako puno govoriti. Kako ne zamjerati i zašto uopće zamjeram? Zašto zamjeram? Dajte mi neke od razloga. Zamjeramo jer... Jesmo povrijeđeni. Znači, osjećamo povrijeđenost, zamjeram. Nisi me trebao povrijediti. Pošto jesi, ja ću sada šta? Koji je to čin? Šta mi to zapravo radimo? Neko nas povrijedi i mi sada odlučimo... Ha? Osvećujemo se. Kako? Zamjeranje nije osvećivanje, to su dva različita pojma. Zamjeranje je... Ljutnja. Dobro, to je jedan od sadržaja, jel? Zamjeranje, ljutnja. Vezivanje. Dobro. Vezivanje za što? Kad nas neko povrijedi, recimo neka nepoznata osoba nas povrijedi, uvrijedi i tako dalje. I mi smo sad ljuti na tu osobu. Mi smo se vezali sa našim umom za tu osobu. U našem umu. Imamo vezanost za negativan odnos. Zamjeranje je vezanost za negativan odnos. Vezanost za patnju. Vezanost za mazohizam. Dakle, to je samokažnjavanje. Kada nas neka druga osoba kazni, mi imamo tendenciju nastaviti sebe kažnjavati. Kada nekome zamjeramo, mi prvo kažnjavamo sami sebe. To je ono što bih htio da razumijemo. Kada nekome zamjeramo, mi smo prvi koji ispaštamo od toga. Naprimjer, meni sad može neko zamjerati, ali ja to ne osjećam. Niti osjećam bolove, niti osjećam patnju. Ako neka osoba sada meni zamjera u ovom momentu, ta osoba osjeća to zamjeranje. To zamjeranje nije ugodan osjećaj. Mi se ne radujemo, jedva čekam nedjelju pa da nekome zamjeram danas. Idem vidjeti van kome ću zamjerati. To nije ugodan osjećaj. To nije nešto što mi kontempliramo.
Danas jedno dva sata ljutnje, srdžbe i zamjeranja. Danas psovke lete po mom umu, to barem sat vremena moram psovat nekoga. Nije da mi to planiramo, jedva čekamo. Ali zanimljivo je kad se dogodi. To je kao kada da ugazimo recimo u pseći izmet ili u kanalizaciju. I onda nosimo to sa sobom danima. Gledaj što mi se dogodilo, gledaj pomiriši, sve mi smrdi. Umjesto da idemo odmah, trčimo odmah po tuš, to skidamo to sa sebe čim prije. Zamjeranje, dakle, zapravo zamjeranje, posebno zamjeranje, ima svoj smisao kad ga demonstriramo drugima. To je zapravo samo prezentacija. Gledaj kako ja patim. Gledaj kvalitetu moje patnje. Ovo je njemačka proizvodnja. Japanci ne proizvode ovakvu kvalitetnu patnju. Ne? Mene, ja kada počnem sebe samokažnjavati, tu nema kraja. Ja sam ekspert u samokažnjavanju. Ja kad se naljutim, to traje mjesecima. Meni kažeš jednu krivu riječ, ja ti godinama neću oprostiti. Mi, ljudi se čak znaju hvaliti s tim. O, meni se zamjeri. Ja sebe proganjam, noćne more imam onda godinama. Ja sam vrlo kvalitetan u tom. Zamjeranje zapravo je... možemo naći uzroke kao zamjeramo, ljutimo se na Boga. No? Ljutimo se na Boga zato što... Pardon. Kada zamjeramo, mi smatramo da se dogodilo nešto što se nije trebalo dogoditi. Zamjeranje kreće u djetinjstvu, ovo je jako važno za shvatiti. Zamjeranje, učenje, mi naučimo se zamjerati u ranom djetinjstvu. A za zamjeranje, za razvoj osjećaja zamjeranja, zaslužene su dvije pojave. Jedna pojava je kada se događalo se nešto što se nije trebalo događati, znači kao malo dijete, kad svjedočimo aktivnosti i događaju za koje mi vidimo događalo se, ali dijete vjeruje da se nije trebalo događati, ili nije se trebalo događati nešto, ali se ipak dogodilo. Naprimjer, tata se trebao igrati sa mnom kad sam bio mali, ali on ipak nije. Ili majka me nije smjela tući, nije trebala me tući, ali ipak je. Dijete tako gleda na stvari. Dijete ne vidi šta je trebalo biti, šta nije trebalo biti, koje su bile granice naših roditelja u to doba. Mi mislimo, oni su mogli, ali nisu. Ili nisu trebali to raditi, ali ipak jesu. Odatle dolazi isto i trauma. Trauma se stvara kada dijete ne može razumjeti trenutni događaj, posebno onaj koji dolazi od bliskih, kao što su roditelji, o kojima dijete u potpunosti ovisi i kompletno je bespomoćno. To je ta mentalitet djeteta. Hej, ja sam bespomoćan. Ja nisam kriv što sam došao u ovaj svijet. Vi ste me doveli u ovaj svijet. I stoga, vaša je dužnost da me zaštitite, da me volite, da je meni dobro. Kad to tako nije, dijete ne može razumjeti zašto onda postoji. Zašto smo ga onda doveli u ovaj svijet? I odatle ide zamjeranje. Ali zamjeranje prema čemu? Ne toliko prema roditeljima. Dijete ima preveliku vezanost prema roditeljima. Dijete počinje mrziti svoj vlastiti život. Odnosno, činjenica da postoji. Jer smatra, izgleda da sam ja isklijao u pogrešno vrijeme. U sredzime sam se pojavio, nisu uvjeti za mene, iz toga... Tako nastaju autodestruktivne karakteristike, tako nastaje asocijalno ponašanje i antisocijalno ponašanje. Kada čovjek, odnosno duša, unutar ljudskog oblika života, smatra svoj život suvišnim, da smo svijetu suvišni. To je i jedan od glavnih razloga za depresiju. Moj život je beskoristan. Odnosno, to kasnije dolazi, to je već intelektualno razumijevanje stvari, moj život je beskoristan. Moramo prvo razumjeti šta je korist. Jel? Dijete ne zna šta je korisno, šta nije. Dijete razmišlja, moj život nije poželjan. To je ono što izaziva zapravo zamjeranje. Na svjesnijem nivou dijete će razviti zamjeranje prema roditeljima, kasnije prirodno prema svim autoritetima. I isto tako prema vrlo bliskim, intimnim odnosima. Kada ima zamjeranja prema roditeljima. To je i glavno zamjeranje u ovom svijetu koje imamo.
psihološki gledajući, glavno zamjeranje je zato što počinje sa roditeljima u ranom djetinjstvu. Znači, dijete bi se trebalo, dobro je da, znati šta je ideal, dijete bi se trebalo cijelo vrijeme osjećati, cijela njegova okolina da vibrira sa energijama prihvaćanja. Jo, jedva čekamo da se rodiš, jo, jedva čekamo da te vidimo, jedva čekamo da odrasteš, jedva čekamo da ti damo, da te grlimo, da jedva čekamo. Ljudi jedva čekaju na nas. Znate kako je to osjećaj? Gdje si ti više? Pa svi umiru ono da te vide. Daj brže, pogastu, ide, nema me. Ljudi me vole. Kako je to divno. Ne? Netko me treba. Ne moram se prodavati više nikome. Ali kad dijete od početka se mora prodati, i to je ono što djeca rade. Kako se djeca prodavaju? Traže pažnju, razbijaju stvari, udaraju brata i sestru, čupaju mlađeg, sabotiraju sve živo naokolo. I to djeca ne rade bez veze. Djeca ne rade ništa, a da nije poriv, jak nagon da dolazi iz njih. Su kao mali životinjice. Do izlaska iz hipnoze, djeca su praktički kao životinje. Sve rade krivo. Povraćaju svuku da nemaju te pelene. Isto kao i male majmučiće, ste kad vidjeli majmune kućne ljubimce sa pelenama u naokoli. Ne možeš mu vjerovati. Tako i mala djeca, i to je vrlo osjetljiv period za njih. Tu moramo biti tako tolerantni i tako puni ljubavi. Sve nam treba biti slatko što oni rade. Malo zaokretanje očima, joj, opet ti sa svojim kukanjem, opet si se ukako. I dijete već ono, što sam ja kriv, zašto me ne voli, moraš voljeti sve što ja napravim. Ako to nije tako, dijete odmah doživljava, mač u srce. Sjetimo se samo kako je to, jel, romantična ljubav, kako je osjetljiva, one prve ozbiljnije ljubavi, kako je to osjetljivo, jedna kriva riječ je odmah, ti mene ne voliš. Jedna kriva riječ, moramo jako paziti, kako je to bilo delikatna situacija, smo jako osjetljivi onda. Tuđe mišljenje nam je onda jako, jako važno. Kada otvaramo srce za neku drugu osobu, pa nama je mišljenje te osobe tada najvažnije. I ako to mišljenje nikako treba, brzo zatvaramo vrat. Kako je tek djetetu, ono se ne može od toga zaštititi. I on nema od koga kupiti mišljenje, nego od svojih roditelja. On nema druge glasače i birače. To je jedina publika koju dijete ima i za koju poznaje. Što roditelji misle o meni kao pojavi. O meni kao o nekome ko nešto radi u ovom svijetu. Dijete doslovno digne kamenčić spoda i pogleda u nas, mi treba ekstaza. Onda dijete gleda. Ja sam promatrao svog sina. Samo sjeo bi ga i promatrao kako se igra. I dogod, i onda bi on svašta radio, onako uživljen. I onda on točno vidim ga da u jednom momentu traži mene da me pogleda. Da vidi da li ima dalje zeleno svjetlo. Da li to što on radi, da li ja volim to? Da li je meni to super? Da li je meni to privlačno? Da li mene to čini sretno? Onda ja. Super! I onda on nastavlja dalje. Moje postojanje, ovo što ja radim, je prihvaćeno od koga? Od samog Boga. Odnosno mama i tata. To su bogovi. To je božanstvo za malu djecu. To je kao da nama Bog, zamisli, da se vratiš sa frizurom na ovom iz frizeraja i da te čeka vani Bog. Wow, prva liga, full mi se sviđa. Kako bi šetala gradom? Lepršo, krilo bi te ovako raslo. Je prirodno, jel? Mi se dovoljno da par muškaraca, ili za muškarce par žene, ili za žene par žena, ili kako već, jel? Da kaže, kako se ova sredila, baš super cipela, mi smo već na konju, gotovo, ono, cijeli dan, ono, adrenalin, dopamin, serotonin, bum, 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 bum. Danas se baš dobro osjećam. Zašto? Da je u nama toliko istaknuta ta potreba da smo u ljubavi drugih. A ljubav znači prihvaćanje, odobravanje. Još ako nas neko traži, joj, hoću tebe, ti si mi jako važan. To daje smisao života. Zato neki ljudi kad uhvate partnera koji će im tako nešto reći,
Odjednom dobiju smisao života kad ga izgube, gotovo, bye bye, skačem, čaše lomim rukami od alkohola. I tu vidimo koliko nam je to jako važno. I nije to ništa bolesno, to je skroz zdravo. Mislim, zdravo u smislu prirodno, zdravo. Prirodno, za dušu, da traži neograničeno prihvaćanje ljubav. Neograničeno, neuvjetovano. Ako ga ne dobije, nema sreće, gotovo. I stoga to je zamjeranje prema uopće svom postojanju. Zašto ja postojem ako nisam sretan i voljan i prihvaćen i siguran i sve divno? Zašto onda uopće postojem? Koji je smisao života? I to mi vrlo brzo pomislimo kao odrasle osobe. Čim upadnemo u Murphyjev zakon, čim nekoliko koraka za redom životnih napravimo neke greške gadne. Planovi nam propadnu. Koji smisao uopće? Odmah, koji smisao? Odmah mi raspalimo retoričko pitanje u svemiru. Koji je uopće smisao mog života ako nisam sretan i uspješan? I stoga je to zamjeranje prema svom vlastitom postojanju. I to, pošto zamjeramo sami sebi, ispod svijesti, u podsvijesti se nalazi otprilike ovakva afirmacija. Pošto nisam sretan, moj život nije jako vrijedan. Pošto moj život nije poželjan, moj život nije jako vrijedan. Pošto moj život nije cijenjen i podržan, moj život nije vrijedan. Što će mi ovakav život? I to je isto kao da recimo nosimo odjeću koja je isfucana, koju niko više ne nosi, koju se svi smiju. Što će mi ova odjeća i baciti je? Na sličan način duša želi odbaciti svoj život i ako ne može. Samoubojice pokušavaju riješiti svoju dilemu upravo na taj način. Moj život nema vrijednost, ja sam samo smetnja ovdje i bolje da uništim taj život. Učinit ću drugima uslugu. I onda, dakle, kako vede nas upućuju, kad izvrše taj akt, vrlo brzo shvate, opa, pa ja nisam mrtav. Život ide dalje. Mi ne možemo sebi oduzeti život. Nismo ga sebi ni dali, ne možemo ga sebi ni oduzeti, niti znamo gdje se nalazi. Mi nemamo pojma gdje se nalazi naš život. Gdje je duša, gdje je život? Pokaži. Stoga mi ne možemo ništa napraviti po pitanju života. Mi možemo uništiti tijelo, ali mi to ne možemo uništiti. Tijelo se stalno mijenja, ono stalno se transformira. To što je trenutno duša unutra i tijelo izgleda živo, to je samo iluzija. Vrlo brzo tijelo će pokazati zapravo svoj pravi karakter. Čim duže duša izađe van. Čak i kad privremeno izađe van za vrijeme sna, vede opisuje da mi tada napuštamo tijelo, samo što smo povezani. Suptilno i dalje, takozvana suptilna srebrna nit, eterična nit koja povezuje dušu i tijelo. Međutim, kad ona pukne, onda za stvarno izlazimo iz tijela. I više se nikad ne vraćamo. I tijelo onda se predaje materiji, iz praha si stvoren i u prah će se dalje pretvoriti. To se misli na tijelo, ne na dušu. Tako samoubojice shvate sa velikim šokom da zapravo ne mogu sebi oduzeti život. Život i dalje traje, mi smo stalno živi, mi smo stalno svjesni. I stoga, ako ne možemo sebi oduzeti život, a većina ljudi nije sposobna to napraviti sebi, znači samoubojstvo, onda smo skloni zamjeranju. Dakle, to je ta pojava zamjeranja. Demonstriramo koliko vrijednujemo svoje vlastito postojanje. Zamjeranje je zapravo jedna vrsta demonstracije koliko volimo, odnosno ne volimo sebe. Tako, osoba koja će lako zamjerati drugima, koja ima dosta zamjeranja i drži dugo neko zamjeranje, zapravo ne cijeni sebe uopće, ne cijeni svoj život. Inače, ljudi koji su skloni ljutnji, lako se, no, mislim, svi ćemo se mi naljutiti, ali ljudi koji se lako naljute, koji se naljute radi stvari koje nisu esencijalne u životu, radi sitnica, čak da nam neko novčanik ukrade sa, ne znam, plaćom unutra i svim dokumentima. So, nećemo zbog toga prestati disati odmah, nije nam to esencijalno. Živjet ćemo i sutra, prek sutra, najvjerojatnije sljedeći mjesec i sve će biti okej. Okay. Stoga, pošto znamo unaprijed da će sve biti okej, okay, zašto ne bi rekli, no, okej. Okay. Nego mi, ko je ovo napravio, da Bog da. I onda mislimo u glavi, da Bog da ti prisili svi ti novci, da Bog da ga uhvatili.
Umjesto da mislimo, wow, neko je išao u kriminal, mora da mu treba više nego meni. Neka mu je. Kad je neko išao toliko riskirati svoju slobodu, jel, da bi dobio ove novce i moj novčanik, pa eto, onda mi je drago da ga ima. Trebamo samo zamisliti dokle mi moramo dogurati da idemo nekome ukrasti novčanik. Da nekome idemo upasti u auto, maznuti ovaj CD player i tako. Kad se tako nešto nama dogodi, mi moramo shvatiti, ej, jel bi ja mogao ovako nešto napraviti? Ne. Onda, shvati kako je tom čovjeku i kogod je to bio. Ali mi tražimo bilo kakav izgovor. Kad ne volimo sebe, mi ćemo onda tražiti bilo kakav izgovor. Jedva ćemo čekati da to demonstriramo. Zašto to demonstriramo? Nevoljenje sebe je vrlo degradirajući položaj. Osoba brzo gubi volju za nastavkom takvog života. I stoga demonstrirajući to prenosi, pokušava projicirati to na druge ljude. I kada osoba zbog zamjeranja, znači, razvije želju da prenese svoje raspoloženje na druge ljude, to zamjeranje prerasta u zavist. Zavist je želja da uskratimo druge ljude za onu vrstu sreće za koju mi ne možemo dobiti. Stoga, ako ja vidim nekoga kako je, na primjer, mlad, lijep i lijepo pjeva i tako dalje, a ja vidim da ja to nikad neću imati, više nisam mlad, nisam lijep, ne znam pjevati i znam da to ne mogu dobiti više nikada, onda ću ići na to, onda ću se moliti Bogu ili ću ići na to da i tu osobu oslobodim sposobnosti pjevanja. Da Bog da ti... Ne. I onda, ili zavis se isto može vidjeti kada vidimo da je neka osoba izgubila nešto i onda mi mislimo, ima Boga, ima pravde, drago nam je. Drago nam je, mislimo zaslužuje, neka. A, ima Boga, da. Neka. Još i ne kažemo ništa, nek samo lagano ovaj jedan dio usnice nam se podigne i obrve. Vidi, neko pati više nego ja. Pošteno. To je zavist, to je osjećaj zavisti. Zavist donosi zadovoljstvo isto tako. Distorzirano, degradirano, ali zadovoljstvo. Tako isto i zamjeranje. Zamjeranje donosi zadovoljstvo. Zašto? Vrlo jednostavno. Kada demonstriramo zamjeranje, kada demonstriramo svoj stav prema životu, mi pokazujemo da smo šta? Vidi mene kako patim, jel? Ja sam žrtva. Tako. I dalje se nadovezujemo na ono što često ponavljamo. Zašto je lijepo imati taj osjećaj žrtve? Drugim riječima, zašto ljudi neki su uporni po tom pitanju da budu žrtve? Vidi mene kako patim, gledaj ovo, gledaj ono, gledaj kako ona je vozi, gledaj šta ova država, gledaj ovo vrijeme. Stalno neka zamjeranja. I posebno obitelji. Mene moja mater nije volila, ili dala je više bratu nego meni. Ili slične stvari. Ne. Otac je bio pasivan umjesto da se borio za mene, ili umjesto da mi je... da je radio malo više pa mi kupio te skije koje sam htio te godine, ili tako neke stvari. Ta zamjeranja dugo vremena nosimo u srcu. I onda ćemo to prvom prilikom pokazati. I da ćemo čekati u nekom razgovoru, samo ćemo čekati loptu. Raspalim. A ti, još mi se ti javi, ti si meni prije 30 godina ovo i prije 15 godina ono i... Čekaj, i onda prije 5 godina ovo i prije 7 mjeseci ovo i jučer ono i sutra ćeš mi ovo. Jer čekamo samo da to ispalimo. Aha, jel vidiš kolika sam žrtva? Jel vidiš kroz što sam ja sve prošao ovaj život i što ja sve nosim na sebi zbog tebe? Drugim riječima, ja sam superioran tebi. Ajde ti budi ovakva žrtva. Ne znaš ti kako je meni. Niko od vas ne zna. Te vi ne date ništa. S kim ja luđacima živim. Koje sam se ja porodici idiota rodio. Koje ja prevarante za prijatelje imam. I koje, ne znam, vještice i ludare od partnera i tako dalje, tako dalje. A šef tek na poslu, joj, pa to je stvarno, zmijurina, čagalj, kojot. Na taj način demonstriramo, vidi kako je meni, pogledaj koji teret ja nosim, a ipak sam živ. Uspijem se našminkat, srediti, izaći van, vidiš, trebate to cijeniti kod mene. To je moja superiornost. A uopće toga nismo svjesni. Cijelo vrijeme
Cijelo vrijeme radimo show, zapravo smo kao klaun, osoba koja onako razamjera, nije zadovoljna. Zapravo bi trebalo mu nekom, kad tako ide cestom, staviti mu onaj klaunski šešir na brzake, ga namazati po lice. Evo sad izgledaš točno kao uloga koju igraš. Mi smo klaunovi onako, zamjeramo, hvalimo se sa svojim patnjom. Kada nema takvog mentaliteta, suprotno zamjeranju je... Ako ne zamjeramo, onda šta, kako prirodno onda se ponašamo? Onaj ko ne zamjera nikome, koji osjećaj ima? Samouvjerenost. Ne, molim? Zahvalnost. Zahvalnost. Sad zamislimo, kako bi ja izgledao kad bi se uvjerio da na sve što god vidim oko sebe, sve što doživim, na neki način trebam biti zahvalan. Ali stvarno, možda nekad ne vidim, ali znam da je podloga iza toga neka predivna. Jel? Nešto što je dobro za mene. Čak i kad je neugodan slučaj. Neko mi ukrade novčanik, dobijem nogu sa posla, ili neko me uvrijedi, neko me povrijedi, neko me diskriminira, neko... Nepravda mi se dogodi od nekoga i tako dalje. Mi bi zapravo trebali probuditi u sebi osjećaj zahvalnosti. Kako bi ja izgledao, kako bi moje lice izgledalo cijeli dan, kad bi ja cijelo vrijeme osjećao zahvalnost? Zar ne bi bili oduševljeni sa svime? A? Ljudi bi nas proglasili ludima. Što si ti sretan cijelo vrijeme? A, izazvali bi salve zavisti. I zato nemojte biti sretni slučajno. Dođite na posao kao normalni ljudi, u depresiji, čangrizavi, ljuti na sve, sa hrpu zamjeranja. I onda se, nemojte ljude da se neudobno oko vas osjećaju. Inače nešto nije u redu, malo smo kvrsat. Ko može biti stalno sretan? Ko može biti stalno zahvalan? Pogledaj ekonomiju u kojoj živimo, pogledaj ove cijene. Kako da budem zahvalan? Ljudi dođu u trgovinu i onda psuju u trgovicu. Majku, vaše cijene ste opet digli. Ko može živjeti tako? Tako, osoba koja ne prakticira zahvalnost, ponekad to moramo malo čak nekad isforsirati. Ne isforsirati da potiskujemo išta, nego se podsjetiti se kao što se majka i otac moraju nekad isforsirati da budu sa djetetom. Umoran sam, ne mogu gledat na oči, on hoće da s njim gledam Winnie the Pooh ili tako nešto, ne znam, ninja kornjače. To je izuzetno iscrpljujuće. Evo stižem, dragi. Super. Pada nam. Neko bi mogao reći, šta tu foliraš? Foliraš se kao da si zainteresiran za svoje dijete, a čekaš ići na spavanje. Ne možemo tako reći roditelji. Ja, on mora se neka isforsirati, to je njegova dužnost. Kad bi roditeljstvo samo bilo uživanje, pa nikad ne bi imao sjede kose uopće na glavi. Kad bi svi samo uživali. Roditeljstvo je većim dijelom tjeskoba i patnja. Zahvalnost. Ako prakticiramo zahvalnost, nećemo imati potrebu da opraštamo ikom išta. Ćemo se pitati, čekaj, što da opraštam? Pa ne zamjeram nikom. Nemam ništa loše u srcu prema ničemu. To možemo napraviti za svoju povijest, sadašnjost i budućnost. Sve što mi se ikad događalo, onda možemo lagano odvrtiti film života i vidjeti zapravo Božju ruku u svemu, kako Bog vodi dušu kroz život i kako je u svemu usmjerava. Kad bi duša znala svoju budućnost, ne bi se nikad žalila na ono što se sad događa, nek bi rekla, za 20 godina će mi trebati ovo iskustvo, itekako. Za 7 minuta ovo sad iskustvo će mi itekako trebati. Mi bi cijelo vrijeme samo na svako iskustvo govorili ono, hvala lijepa, hvala, super, dobro će mi doći, hvala, super. Ako osoba razvija tako životni entuzijazam, zapravo sve što god dobivam. Na dobitku sam. A ne ono, još sad moram tu pol sata čekati, kao izgubit ću vrijeme. Ja, osoba doživljava gubitak. Kao da dođemo, popnemo se na vrh planine i onda tamo vidimo zalazak sunca i kažu, što se ja zbog ovoga pentrao na vrh planine? Par minuta ove boje i ništa. Ja, jel možemo tako gledati? Možemo. Možemo na sve tako gledati.
ako tako odaberem. Ja, mi smo licemjerno selektivni. Selektivno licemjerni. Kada trebamo igrati ulogu žrtve, kada trebamo pažnju privući od drugih i dobiti samilost od drugih ljudi, onda zamjeranje, sve ništa ne volja da bi drugi ljudi ono jadan. I to isto ima jedan razlog zašto to radimo. Duhovna ljenost. Zašto igramo ulogu žrtve? Da nas više niko ništa ne traži. Što veću mi ulogu žrtve igramo, to će manje ljudi imati potrebu da u nas nešto traže. Kao da mi, recimo ja dođem, kažem sada, čujte ljudi, imam problema, u dugovima sam. A Zoltan se digne i kaže, usput, ali možeš posuditi 300 kuna. U dugovima sam, čovječe, odakle da ti dam. I sada, na primjer, da ja imam novaca, da sam dobio neku manju lutriju, i ne znam, imam 500.000 kuna, to se otopi za tren. Ja? I sad ne želim da mi ko išta pita, reći ću onako, ime, kriza je, nema se novaca, koma, živa. Tako da ljudi misle, isto kom je, ne pitaj ga ništa, ma bježi on. Znate, kad nekad ono čuju, znaš koga koja bi mogao posuditi par sto eura? A šta je sa Zoranom, a šta je sa ovima, a šta je sa... I onda ono kao, njega ne, on ti u komi živo, a stalno se žali. Zato se i žali, da mi imamo dojam da ljudi imaju dojam da sam ja u komi i da me ne traže ništa. Da mogu biti sebičan bez grižnje savjesti. Ako žrtva je zapravo osoba koja je izuzetno sebična, ali želi sebe demonstrirati kao gubitnika i kao žrtvu, tako da je niko ništa od nje ne traži, tako da može biti sebična uvijek i da može reći, pa šta hoćete, vidiš kako je meni. Vidiš kako, šta ne znaš kako mi je, već ti 20 godina pričam o tome kako sam žrtva, ali si već naučio do sada. Daj mi zeleno svjetlo da radim što god je mene volja i kad god je mene volja. Da se ponašam kako god ja hoću. Da mogu biti grub kad je mene volja, da mogu puknuti kad god je mene volja. Da se mogu izderati na tebe bez obzira što smo dobri prijatelji. I da ti kasnije kaže, joj, sorry, znaš, ovo mi je, ono mi je, u komi sam, dugovi, pa tu su mi nešto našli, pa mora ništa pretraga. Onda ćemo mi reći, sve je okej, okay, znam, kužim, sve je u redu, nemoj se ništa brinuti. A stvari bi trebalo reći, ne, oprostite, o te ne ispričava ni najmanje. Jer to je paradoks. Znači, sad ovako, Miha je uznemiren i onda na mene plane. A izgovori mi zašto je bio uznemiren. Okej, okay, ali sad sam ja uznemiren. Sad si ti mene uznemirio, sad imam ja izgovor da na tebe plane. Gdje je tu logika? Tako zamjeranje je zapravo manipulacija. Igranje uloge žrtve. Jer ako ne zamjeramo za ništa, to znači da nam je sve super. Kako si? Odlično. Kako posao? Super. Obitelj? Genijalno. A ti inače, kako si ti unutra? Predio, mislim. Se zapravo bojimo to reći, da ne bi ljudi ono mislili, kad ti je tebi tako dobro, daj, podijeli malo. Može sad čuvati. Ozbiljan duhovni život počinje onda kada mi više ne nalazimo razloga za patnju, depresiju, tugu, jadikovku, osjećaj nesigurnosti, osjećaj siromaštva, znači deficita bilo kakvog. Kad prestanemo imati te osjećaje, kad ih zamijenimo sa osjećajem da naš život vrijedi jednako koliko i Božji život. U smislu, u tom smislu, ne da smo mi Bog. Mi nismo Bog, mi smo duša. Ali je naš život po kvaliteti jednako vrijedan kao i Božji. To kažu vede. Znači, ne možeš prodati Boga, ne možeš prodati ni dušu. Jednako su vrijedni i zato postoje od uvijek i Bog i duša. Nema, prvo je bio Bog, pa je onda, kao što smo mi znali kada reći, Bog je prvo sebi bradu stvorio. Ne, nema, ništa nije stvoreno. Sve postoje od uvijek i za uvijek. Tako isto i duša i Bog postoje od uvijek i za uvijek skupa kao par. Nikad nije bilo vremena, i to Krišna kaže u Bhagavad Gita, nikad nije bilo vremena da ja nisam postojao, ni ti, dragi moj Arjuna, to kaže svom prijatelju, ni svi ovi veliki ratnici, to je bojno polje bilo. Imali su diskusiju i Arjuna se bojao da će ubiti svoje prijatelje i rođake koji su na suprotnoj strani bili. I onda mu je Krišna objasnio. Nikad nije postojalo vrijeme da ti, ja i svi ovi veliki ratnici nismo postojali. Niti će ikad biti vremena
Pa zamislite tu poantu. Niti će ikad biti vremena da mi nećemo postojati. Drugim riječima, uvijek ćemo postojati. I stoga trebali bi naći utjehu u toj činjenici. Da je život vječan, da je materija prolazna, da je život vječan. A naše jastvo se sastoji od života. I stoga naše jastvo je također vječno. I to dokazuje činjenica da tijekom ovog života mi se osjećamo kao jedan te isti ja, iako se naše tijelo svakog momenta mijenja, naš se um svakog momenta mijenja, naše emocije se stalno mijenjaju. Sve se mijenja, naše ideje, stavovi, želje, planovi, ambicije, naš potencijal, sve živo se mijenja. U svakom momentu. Ali naš identitet, naše ja, ostaje uvijek isto. To je kontradiktorno svim materijalnim zakonima. Zakon materijalne prirode kaže da se svaka pojava u svakom momentu mijenja. To će svaki znanstvenik odmah izbaciti van, da? To je to. To je materijalni svijet. Sve se mijenja. Zašto se onda moje jastvo ne mijenja? Zašto sam ja, ja, isti ja, cijeli život i kad vidim svoju sliku sa 3 godine reću ja, to sam ja. Ili ono godište gdje se sjećam, barem sa 5 godina, to da, to što se sjećam, jesi to ti? Da, to sam ja. Ne, to nisi ti, to neko dijete. To i sam bio ja. Odnosno, to je moj identitet, to je moje tijelo, nekad bilo, sad promijenjeno. Kako to da ti si još uvijek ti unutra isti? Materija to ne radi, materija se stalno mijenja. I stoga je naše jastvo antimaterija, odnosno duh. Ima neko pitanje? Ne. Naš osjećaj sebe, ja sam, je antimaterija. Dijametralno suprotan prirodi, materijalnoj prirodi. To znači nepromjenjiv. Nema početak i nema kraja. Ako prihvatimo to da smo vječni kao po prirodi svog jastva, na šta se mi to imamo žaliti? Kao čovjek koji ima neograničenu količinu novaca, onda uđe u trgovinu i kaže Čekaj, što se ti žališ, čovječe Božije? Ha? Na cijene? Možeš kupiti cijelu trgovinu, isprobati ga i onda ga pokloniti nekome i opet imaš jednako novca. Na što se ti žališ? A danas je ružno vrijeme, nisam stigao ići, malo se šetati sa... Ali ako je vrijeme neograničeno, ako imamo neograničeno vremena, u ovom ili idućem životu potpuno svejedno. Stićeš se prošetati, našetati, ne boj se. Biće života i tijela, našetat ćeš se i naletiti, nalepršati, napuzati, nagmizati u svim oblicima života. Stoga čemu žaljenje? Žaljenje nema neku logiku, niti igranje uloge žrtve, nema nikakvu logiku osim manipulacija da bi bili superiorni na drugima. Jer to je pravi posao duše zašto smo došli u ovaj materijalni svijet. Da bi bili ovdje vlasnici, kontrolori i uživatelji. Ja, to je 3 osnovna principa zašto mi smo u ovom materijalnom svijetu odvojeni od Boga. Želimo vlasništvo odvojeno od Boga. Želim ja imati, ovo je moje. I ni Bog mi to ne može oduzeti. Ja. Zamislite da ide sad. Žena ima muža, djevojka ima dečka i voda ga ona po gradu. Ovo je moj dečka, viš dođe Bog, kaže no, on je moj. Ali čekaj malo, što se ti miješaš u ovo? Ovo je naš svijet, odi ti ča, to je moj dečko. Tako, mi smo došli u ovaj svijet, imate vlasništvo nad stvarima koje nisu stvarno naše, ali imate osjećaj vlasništva, ovo je moje, zato se borimo u ovom svijetu. Svako želi imati vlasništvo. Svako bi htio imati komadić Hrvatske. Ne samo Hrvatske, nego svaka država ima neke koje bi htjeli. Ja bi to za sebe. Koliko dugo? 50 godina, 60, onda ti umreš, čije je onda? Kogod se onda izbori. A znači nije stvarno bilo tvoje, to je samo pretvaranje. Otimačina nečeg što nije stvarno naše. Želimo biti vlasnici, to nam je jako važno u ovom svijetu. Onda drugo, želimo biti kontrolori. Ono čega smo vlasnici, nad tim imamo kontrolu. Ovo je moja torba i ja određujem gdje će ona biti. Ja određujem kako će se koristiti i tako dalje. Ja imam kontrolu nad tim. Ne gledaj. To je moje, pusti, šta gledaš, kupi si svoju. Kad ne bi bio vlasnik, ne bi imao kontrolu nad tim. Ali ako nemam kontrolu, ne mogu tome uživati. Moja torbica. Ja je baš volim nositi i volim kako stoji na meni. Baš mi lijepo ide uz kaput. Ja u njoj uživam. Dobivam komplimente.
Ljudi smatraju da sam šik. Uživam u svojoj torbici, zato, ali kad ne bi ja bio vlasnik, onda bi šetao ulicom i mislio, vi kako sam šik sa ovom torbicom, došao bi vlasnik i uzeo mi torbicu i rekao, to je moje, a sad više nisam specijalan. Znači, moramo biti vlasnici da bi imali kontrolu, da bi mogli uživati. Ako nismo vlasnici, nemamo kontrolu, nema uživanja. Ako nema uživanja, what's the point? Smisao života i prema vedama je biti sretan, uživati. Samo u materijalnom svijetu imamo samo jednu vrstu uživanja, ono koje ima početak, vrhunac i kraj. Drugog uživanja nema. Nema rastezanja trenutka. I u svakom momentu ono uživanje koje sada imamo, u sljedećem momentu je već drukčije, odnosno gubi se. A duša, pošto je vječna, ona želi rastegnuti svaki moment. Želi uživati zauvijek. A u ovom svijetu to je apsolutno kontradiktorno, da tražimo uopće nešto što u ovom svijetu nema nigdje. To je znak da mi nismo od ovog svijeta. Odakle nam ideja o vječnosti, ako je materijalni svijet privremen? Odakle nam ideja o tome kako smo uopće mogli izraditi u svojim mislima, koji su isto tako materijalni, um je materijalna energija, promjenjiva, prolazna, naše misli, emocije stalno se mijenjaju. Gdje je ona emocija od prije 15,5 godine? Koja, exactly, koja? Se ne sjećam, nebitno, misao, ideja, nešto što mi je bilo jako važno, nema je. Nas to ne čini sretno, mi uvijek tražimo nešto što je trajno. I kad u ovom svijetu se toliko odvojimo od Boga da vidimo da ne možemo dobiti ništa trajno, onda se grčevito držimo privremeno. Onaj koji ostavi trajno radi privremenog, gubi jedno i drugo, jer je trajno ostavio, a privremeno će proći. No, to je vedska mudrost. I onda, to je naše ogorčenje, zato mi mrzimo sebe. Joj, što sam ostavio Boga, što sam ostavio Boga. Duboko iznutra duša zapravo cijelo vrijeme plače. Cijelo vrijeme kuka, što sam to napravio. Kao muškarac koji ima predivnu ženu i onda je prevario. I onda ne može, i onda shvati što je napravio. S nekom niskoklasnom ženom, je bio nekom prostitutkom, ne? A ima prvoklasnu ženu kod kuće. O svemu. I onda shvati što je napravio. Jao. Sad se ne može kod kuće, sad se ne može doma više vratiti, ne može doći predočiti toj ženi. A ona je prvoklasna po tome što ga svejedno želi nazad. Voli ga svejedno. I sad kako će se on vratiti od sramote? Još mu ona kaže, dođi, ja ti dalje volim. Oh, ne, da bar kažeš da me mrziš, bilo bi mi lakše. Jel da? To bi trebao biti taj osjećaj, jel? Ako ima imalo vrijednosti u sebi, takav muškar, da shvati što je napravio, joj, kad me bar sad moja žena, ne znam, na giljotinu, bilo bi mi lakše. A ne, ona me i dalje voli, oh ne, srce će mi puknuti od sramote. Taj osjećaj tog muškarca, to imaju sve duše prema Bogu. Ne Boga, samo ne Boga. Zašto? Podsjeća me da sam napravio glupost veliku. Ne on prema meni, nego ja prema njemu. Stoga mi, zapravo duboko unutra, duša ne zamjera Bogu, zamjera sebi. Zašto sam to napravio što sam napravio? Ali sad mi nema nazad, Bog me neće primiti. I tu je naša iluzija, tu je gdje naš lažni ego nas uvjerava. Neće te tako Bog primiti. Kao što će ta prostitutka to može reći, nema ti više nazad, gotovo ti je sad. Neće, niko ja to želi, ja to ne bih htjela nazad. I onda, oh ne. A njegova ljubav zapravo kod kuće jedva čeka da se on vrati. Već mu je oprostila. Voli ga. Svejedno što on napravi, ona njega voli. Tako Bog, svejedno je što mi napravimo. On nas neograničeno voli. Zašto nam je dao neograničeni život? On nas već voli. On je već zaljubljen u nas. On je lud za nama. Inače bi samo ugasio. Samo nestanemo. I duša i tijelo sve. Bog samo ugasi naše postojanje. Da se mi njemu ne sviđamo. Kao umjetnik, kad naslika neku sliku pa mu se ne sviđa, prebriša, nešto i problema. On je kreator toga, da tako kažem. Ja? Potpunu kontrolu nad svojom kreacijom. Tako je Bog. Njemu se ne sviđa moj život, zašto ga ne bi ugasio u bilo kojem momentu? A vidi, nije ga još ugasio, još uvijek sam tu. Da, još uvijek sam tu. Znači, još uvijek opravdava moje postojanje. Još uvijek odobrava moje postojanje. Ako Bog odobrava nečije postojanje, a Bog je savršen, onda je postojanje te osobe savršeno.
Inače, savršeni Bog nije zadovoljan sa manje savršenim stvarima. To znači da smo mi savršeni i da je ovaj materijalni svijet savršen. Točno takav kakav je. I kad to naučimo, to nije iz jednog predavanja, to naravno ne može tako lako sjesti, ali kad to naučimo pravilno gledati s takvim očima, svijet oko sebe, onda riječ zahvalnost nije dovoljna. Osjećaju koji onda osjećamo. Ganuće, zahvalnost, prevelika sreća. I osjećaj dužnosti, moram nešto za Boga napraviti. Moram nešto napraviti, imam potrebu da nešto, da ga služim, da mu nekako vratim zbog svega ovoga. Suprotno tome je upravo to, osoba želi oduzeti od Boga. Želi oduzeti od Boga, umjesto mu dati. Želi sebi, meni Bog treba dati, meni se treba dati, meni se treba služiti. Dok osoba u zahvalnosti ima jednostavno ludu želju da nekog služi. Kao poput to, kad se zaljubimo. Što ja dajem primjer, to nije kad muškarac vidi zgodnu ženu negdje po prvi put i ona misli, kako bi mi ova dobar ručak sada mogla skuhati. Jedan brodet, onako pašticado, onako, ili burek jedan dobar. Ne misli na taj način, misli, ovo je kako lijepa žena, baš bi je rado odveo na večeru, platio je piće, odvezao je negdje i šta ja znam, jel? Ima potrebu da je služi, učinio bi nešto za ovu ženu, onda odmah upaljač. Žena samo izvadi cigaretu, oni svi upaljače, jel? Žele je služiti. Sa ženom je ista stvar, još više. Žena vidi nekog muškarca koji se njoj sviđa jako. Wow, što je sve ona spremna napraviti. A? Žena kao generalno, stereotipno gledajući, jel? Što je žena sve koju žrtvu i koje služenje i koji puteve oko svijeta je spremna napraviti da bi zadovoljila i privukla nekog koji se njoj sviđa. To je prirodno nama da služimo. Objekt privlačnosti. To je prirodno. I stoga nama Bog nije privlačan. Zašto? Jer se sramimo njega. Sramimo se sebe zapravo pred njim. I onda nam nije privlačno da idemo k njemu. I onda tu svoju privlačnost koju prirodno imamo prema Bogu, usmjeravamo prema privremenim objektima i osobama u ovom materijalnom svijetu. I onda ne dobivamo povrat kakav smo, kakav bi inače dobivali od Boga. I onda smo frustrirani. I onda zamjeramo na svemu, zapravo samo želimo pokazati. Gledajte kako je meni loše. Pogledajte koliko sam daleko otišao od Boga. Eto, danas smo, nadam se, nešto naučili o tome kako oprostiti. Odgovor je, nemoj zamjerati. Prestani zamjerati i nemaš šta oprostiti. No međutim, ako nama neko zamjera, ti si meni, onda trebamo tražiti oprost. Tražiti oprost, da. Davati oprost, nemamo kome. Nemamo nikome, da. Bož sačuvaj da nekome dođemo i kažemo, znaš, opraštaj te. Ali čekaj, spusti se malo niže od mene. E, tako. Opraštaj te. Kao, ne znam, ste gledali Schindlerovu listu. Je li neko gledao Schindlerovu listu? Je. Je, je. Onaj nacista, jel, koji je vodio koncentracioni logor, jednostavno ubijao je ljude, onako, nasumično, i onda mu je jedan ovaj drugi Schindler, jel, isto nacista na početku, kasnije se preobratio, rekao, znaš, lako je ubiti čovjeka, to je moć, ali nije tolika moć. Prava moć je poštediti mu život, podariti mu milost. Tu si onda pravi moćnik. Onda je on vježbao pred ogledalom. Opraštam te. Opraštam te. Digne noc. Što je više moguće da osjeti tu superiornost. Stoga mi ne možemo ići oprostiti nekome da se ne osjećamo superiorno toj osobi. Ja tebi dajem oprost, ti naravno jedva čekaš da ti ja dam oprost. I ja ti sad dolazim. Ok, odlučio sam ti oprostiti. Stvarno, konačno mogu živjeti sad kad si mi ti oprostio. Ja? Tako da, čuvajmo se tog arogantnog, narcisoidnog stava. I radije tražimo uvijek oprost. Molim te oprosti. Češ mi oprostiti. Molim te, budi milostiv. Oprosti mi. Je, ja sam kriv. Je, molim te oprosti. Radije se to vježbamo. I nikad ne tražite oprost od drugih i nikome za ništa ne zamjerati. To je karakter koji nam osigurava da ćemo biti high cijelo vrijeme. Cijelo vrijeme ćemo biti high. Cijelo vrijeme, kakve bolesti, kakve tjeskobe i hormonalni disbalansi i alergije i tako dalje. Autoimune bolesti i tumori razni, to su sve mehanizmi autodestrukcije. Kad ne cijenimo dovoljno svoj život, nije nam stalo
do toga da produljimo svoj život, da, da živimo, da nam je lijepo živjeti, onda se tijelo pobrine za to. Što se mi više žalimo, to tijelo više propada. Ima mehanizme unutra već ugrađene kako da nam skrati život. Ok, ja bih tu stao, imamo nekih pitanja u vezi ove teme. Reci. Mene da ima ovaj dio što si rekao, u principu si razdvojio Boga i dušu. Mi smo mi dio Boga i samim time povezani s njime i samim time se ne može dijeliti. Misliš da smo mi jedno sa Bogom? Da. Ako smo mi jedno sa Bogom, da li to znači da smo mi Bog onda? Da li to želiš reći? Pa u krajnjem smislu bi rekla da moram. Ok, ali ako smo mi ali Bog... Ali ne u onom onak arogantnom smislu. Da, da, to... nego u krajnjem smislu. Da. A ne ono, kapi more, ne? Ali čekaj, ali ako smo mi Bog, zašto smo onda sada u ovom stanju gdje moramo se rađati i umirati? I to bez, protiv naše volje. Kako može biti išta da nije naša volja? Sve je volja tvoja. Zašto onda govorite... Ali smo mi dio njega. Ok, dio njega, što to znači da nema nas da bi on bio manje Bog? Viš? Dolazimo do teoloških problema i to se inače studira po 10-15 godina da bi pravilno razumjeli to. Odvojeni smo njega. Znači, mi, u vedama se to zove da, da su duše vječno odvojeni dijelići Boga. Sad ti to razumim. Znači, Bog se dijeli na duše i na razne božanske energije, ima više, srednje i niže božanske energije, Bog se dijeli radi razmjene. No međutim, bez obzira što se podijeli, Bog ostaje i dalje potpun. On je apsolut i on nije relativan da sad kad ja tebe presječem na pola, onda ovo je pola i ovo je pola i ovo sad ovaj dio tebe nije cjelina. A mi smo rekli da sve ima svoj smisao i da su svi ovdje sa svojim smislom. Da. Znači da jedne kapljice nema, to ne bi bilo potpuno. E, onda... Ali kad ne bi bilo potpuno, znači kad bi jedna kapljica učinila da Bog, da Bog nije potpun, onda bi on bio podijeljiv, stoga... povrediv, odnosno on bi bio onda relativan. Tako je. Ne bi bio apsolutan. Tako je, da. Bog je apsolutan i ono što je zanimljivo, sve što iz njega izlazi je isto, isto takve kvalitete, apsolutno je. No, međutim, nije sve jedno. Kad nije Bog samo jedna te ista neka energija koja negdje zuji, negdje posvuda i tako dalje. Kad bi rekli Bog je impersonalan, neosoban, energija, ljubav, razmaz, neki... onda bi ja rekao kako to da sam ja osoba. Ako je Bog moj izvor, u njemu mora postojati osoba, isto tako, inače odakle sam ja osoba. Razumiješ? Sve što postoji u posljedici postoji i u izvoru, odnosno baš postoji u izvoru da bi moglo postojati u posljedici. Stoga, ako sam ja osoba, individua, imam svoje jastvo, guess what? Ima ga i Bog. Odatle nama isto to sve skupa. Ako ti imaš želju za ljubavlju i za razmjenom, odakle ti to? Od Boga. Znači, to postoji u njemu. Ali ne samo to, nego neograničeno svega postoji u Bogu. Tako, ako kažemo da li je Bog sve, je. Da li je Bog, da li je Bog prisutan u ovom sad diktafonu, je. Da li je prisutan i u ovom ovdje koncu, je. I tu je prisutan. Znači, sve vrijedi i tu je, i tamo, i svuda u isto vrijeme. No, sve obuhvatno, znači sve se uključuje u postojanje i definiciju Boga. Tako da ne možemo reći Bog nije ili Bog nema. Onda to nije, ne govorimo o Bogu onda. Prava definicija Boga je sve ukupnost svega što postoji i što je manifestirano i što nije manifestirano. To je sve Bog, sve uključujući nas. No međutim, nije sve jedno, inače odakle različitost? Razumiješ? Odakle dualnost ako ona ne postoji u Bogu? Odakle onda? Što sam ja bolji od Boga? Da ja imam osobnost, a on nema? Da ja imam oblik, a on nema? A Bog ne može imati oblik. Kako mi što ne može? A kako ga ja onda mogu imati? Tako da sve što je, da li Bog može, da. Da li Bog je, i da. Sve je odgovor da. Jer ne može biti ne. Tako da... kada bi duša bilo isto što i Bog, onda ne bi bilo imalo smisla da se mi zovemo duša, a Bog da se zove Bog. Onda bi sve bilo Bog. Tako da postoji, to je različitost u jednakosti. To je sveobuhvatno. A ne samo Bog je jednakost. Ne, on je i različitost. I jednakost. Ne samo različitost.
Ne samo jednakost, nego i različitost i jednakost. Jedno i drugo sve skupno. Tako postoji Bog, postoji duše. Mi smo kao kapljica oceana naspram oceana. U jednoj kapljici imaš sve sastojke koje imaš u cijelom oceanu, ali po kvantiteti je ocean neograničeno veliki, kapljica usporedbi sa oceanom neograničeno mala. Tako isto i duša. Zapravo, kad je staviš pod mikroskop, vidiš Boga. Ja? Tako Bog izgleda. Kako izgleda duša? Odnosno, duša izgleda kao što izgleda Bog. Mi smo samo njegova, nije kopija, ali kopija je kao identična stvar. Nego, isto kao što je Bog unikatan, svaka posebna duša je unikatna, baš kao što je Bog unikatan. Neograničeno unikatan. Poseban, individualan. Tako, posebno prema ovoj tradiciji koju mi pratimo, prema ovom učeničkom nasljeđu, Bog je osoba i on voli sa svojim dušama imati osoban odnos. Inače, ne bi imalo smisla molitve. Kome se moliti? Kome se moliti ako nema ko čuti? Ako nema ko razmisliti o našoj molitvi, imati suosjećanja prema nama, to samo može osoba sa osjećajima, sa mislima, sa željama, sa karakterom. Ali kakav je Božji karakter? Ograničen? Ne, neograničen. Kakav je Božji oblik? Ograničen? Ne, neograničen. Dakle, on ima sve, samo što je sve božansko. Sve što god ovdje postoji, postoji u duhovnom svijetu. Samo što je tamo ništa nije privremeno i prolazno, kao što je to ovdje. Tako, nije teško zamisliti duhovni svijet. Isto kao i materijalno. Samo što u materijalnom svijetu nedostaje ta karika vječnosti, sve prolazno. Zato nam ovaj svijet ne odgovara. Postoje razlike između duše i Boga u tom smislu da je Bog energetik, a duša je energija. Nije sve energija. Znanstvenici ne znaju sve, oni tek istražuju, često znaju zvučati kao da već znaju sve, da su istražili sve. Nije sve energija. Odakle energija dolazi? Iz energetika, iz izvora energije. Ko je taj energetik? To je Bog. To je ono što zovemo Bog. On je izvor sve energije i u sebi sadrži svu energiju, ali on sam je izvor te energije. Kao što sunce u sebi, da li sunce u sebi ima zrake sunca? Naravno. Ali zrake sunca su tu na planeti Zemlje odvojene od sunca. Da li su zrake sunca odvojene od sunca? Kako su onda to na planeti Zemlje? Upravo na taj način, kao što je duša odvojena, odnosno nije odvojena od Boga. Ne može postati bez Boga, a u isto vrijeme ima tu posebnost, jel? Različitost od njega. Što čini upravo duhovnost i Boga i dušu, upravo ih čine savršenim. Da Bog se može odvojiti od jednog dijela sebe i imati odnos s njim. A da li je to Bogu potrebno? Ne. On je sam po sebi savršen. Zašto on to radi? Zašto Bog to radi? Neko zna odgovor? Isti odgovor kao i koji je smisao života. Zašto Bog to radi? Radi zabave, radi sreće, radi uživanja. To. I to je ono što smo mi. Njegovi dijelići njegovog identiteta. Svako od nas poseban identitet. Totalno različno. Zato imamo uvijek različita tijela. Nema dva ista tijela. Čak jedno jajčani blizanci je opet različito. Dvije individualne duše. Tako, mi smo danas govorili o tome što je takva jedna individualna duša kao što smo mi, što mi uopće radimo u ovom svijetu. Pokušavamo se odvojiti od Boga da vidimo da li je to bolje. Da li je bolje s njim ili bez njega. I onda shvatimo da to nije dobro i onda se foliramo da smo žrtve. Da ne bi slučajno netko skužio, da ne bi mi sami konačno shvatili, to je sve moja greška. I moja odluka. Iz toga ja se nemam na što žaliti. Ali Bože, sačuvaj da izgubim razloge za žaljenje. Šta ću onda raditi u ovom svijetu? Ako se nemam na što žaliti. Tako da je potencijal za žaljenje i kukanje, pritužbe i tako, to je većini ljudi, većini duša primarna stvar da imaju. Primarna stvar, kao što za svaki slučaj imamo doma kod kuće tablete protiv bolova. Što te nešto boli? Ne, ali za svaki slučaj, ja? Tako, u ovom svijetu duhovni život pravi počinje kada se odreknemo tog vrsta mazohističkog uživanja. Štetnog uživanja. Kao što se trebamo riješiti alkohola, mesa i tako dalje, da bi duhovno napredovali, tako se isto trebamo riješiti mentaliteta žudnje i jadikoke. Žudnje i jadikoke. To je toksično za naš organizam.
Okay. Još, gospodine, vi ste imali... Pa htio sam vidjeti što je treći, to mi je promaklo, zašto smo tu na zemlji. Prvo je vlasništvo, rekli ste, drugo je... Kontrola? Situacija, kontrola, treće... Uživanje. Spoznano. Uživanje. Uživanje odvojeno od Boga. Znači, sva ta tri su odvojena od Boga. Može biti vlasnik, možemo biti vlasnici ako priznamo da je konačni vlasnik Bog. Onda smijemo biti vlasnici. Možemo imati kontrolu ako priznamo da je zapravo konačna kontrola u Bogu i možemo uživati ako u tome Bog uživa prvo, ako On to odobri, jel? Tako, vlasništvo, kontrola i uživanje. Evo, tamo smo mi završili. Da, vidite. Lekcija predavanja se snima, tako da mi se možete preko e-maila obratiti ako želite snimku imati sa sobom i kasnije poslušati. Vidimo se opet. Jel ima neke mailova od Super Soul? Da, klub Super Soul Gmail. A, na tome. Bez točke. Okay. No, slobodno se javite. Ćao. Dalje pitanje? Odlično je bilo. Hvala. Imam ja pitanje. Kako ćemo odlučiti da li ćemo pređeno i ljuto kad draga osoba mora piti alkohol. I baš mi je teško. Ja sam sve pokušala, kao da to prihvaćam. Da... A šta ti u tome ne odgovara? Što ti tu gubiš? Ne znam, mislim da želim, volim da je on autodestruktivan. Ali šta te tu konkretno boli? To nju boli zapravo. Destrukcija, autodestrukcija boli osobu koja sebe uništava. Šta konkretno tebe tu boli? Ok, vidiš njenu destrukciju i što ti tu gubiš? Na neki način tu osobu. Gubiš tu osobu? Ok. Znači, ja ne bih htjela, teško mi je jako biti samo pored takve osobe, raditi nešto s takvom osobom i svaki takav odlazak doživljavanja da je to udaljavanje i da je to, nešto što moram pustiti. Osjećaš udaljavanje od osobe, jel? Osjećaš da gubiš tu osobu, da mi su te osobe sa neka druga osoba. Sam ljuto, sam vam to odabire. Ok. Da li bi bilo fair reći, a sad ovako više površno, znači nismo mi u dubioze ušli, ali ovako više površno, da uzmemo tvoj primjer kao princip za svakoga, znači osjećamo se povrijeđeno kada neka druga osoba koja je nama bliska nanosi sebi neku autodestrukciju kao što je alkohol, droge itd. Osjećamo se tako zbog toga što osjećamo da mi nešto tu gubimo isto. Ne samo ta osoba da gubi svoje zdravlje, svoj život, nego mi gubimo onda tu osobu. Ali to pretpostavlja da smo mi bili vlasnici te osobe. Do tada. Svaćaš? Sad znam, znaš, to je više onako romantično shvaćanje, ali on je moj otac, on je moj muž, on je moj brat, on je moj prijatelj itd. Ali nije, o tome se radi, vidiš. Nije. On tebi nije ništa... osim u duhovnom smislu. U materijalnom smislu mi samo kratko imamo odnose za ovaj život. U prošlom životu nisi imala ništa s tom osobom i u idućem životu neš imati ništa. Samo u ovom životu, po zakonu karme, ti si prisiljena biti povezana s nekom osobom i sada ti misliš, ali ta osoba moja... Ne, i po zakonu karme čak i da ta osoba ne radi sebi nešto loše i da vam je lijepo, može izgubiti sutra. Može sutra ta osoba otići, bolest, smrt, na bilo koji način. I opet onda tuga, plač. Zašto? Zato što si mislila da je ta osoba tvoja. A nije. Ako predaš vlasništvo Bogu, koji je pravi vlasnik, kontrolor i uživatelj svega što postoji, onda ćeš vidjeti da ništa u ovom svijetu zapravo nije namijenjeno za tvoje uživanje. I stoga, ništa nije nam... Ako prihvatim da ništa u ovom svijetu nije namijenjeno baš za moje uživanje, možda će se potrefiti da ja budem sretna usput, jel? Ali nije baš namijenjeno za moje uživanje, onda ništa nije namijenjeno ni za moju patnju. Ali ako mislimo da je nešto namijenjeno za moje uživanje, onda ćemo doživljavati patnju, jer uživanje dođe pa prođe. Svako uživanje, na primjer, ti sad hoćeš da ta osoba prestane piti, a da li bi htjela da onda ponovno počne piti za godinu dana? Ne. Nego za dvije? Ne. Za deset? Ne. Nikad. E, sad bi ti nikad. Sad bi ti vječna. E, svađaš? Ali prirodno je to za dušu da tražiš za uvijek da bude sve u redu. To je nerealno. Patnja dolazi kad smo mi u iluziji, kada umjesto
konopca vidimo zmiju. Kada si uluz, misliš da je nešto što nije. I onda patiš zbog toga, a zmija, zmija, ugrišem, ono cijelo vrijeme konopac. Bez veze si patilo. Nije bilo potrebe za patnjom. Ali zbog tvog uvjerenja, zbog našeg uvjerenja, dubokog, naš sustav vjerovanja, kad je poremećen i kad vjerujemo da je nešto što zapravo nije, to se na sanskritu zove maja, ako se čula za izraz, maja, odnosno iluzija. Ja? Od maje, iluzije, nastaje osjećaj patnje, a patnje je zapravo osjećaj odvojenosti od realnosti, odvojenost od Boga. Odvojenost od realnosti, prisutnost unutar iluzije i osjećaj prisutnosti unutar iluzije se zove patnja. Dobro, ja pokušam prihvatiti da je to njegov odabir, da postoji razlog zašto je to tako u njegovom životu, da to nije moje, uopće. Ali ja želim raditi na sebi u smislu da... Naučiš to prihvaćati bolje? Da, da, znači nemam takve reakcije u tim trenucima, konkretno tim trenucima. Da li si možda pročitala moju prvu knjigu, Samozdravljenje 1, praktična primjena samoisciljenja? Dakle, u toj knjigi možeš, imaš ih ovdje zakupiti, s tim se ja posebno bavim. To je opisano kako i alkoholizam, droge, ovisnost o televiziji, ovisnost o seksu, o novcu, o shoppingu, o sportu, o svim tim stvarima. Sve te razne vrste ovisnosti se spadaju u kategoriju karakternih štitova. Drugim riječima, osoba koja jako pati, će imati sklonost da koristi te štitove i u skladu se sa jačinom svoje patnje će imati potrebu za većim korištenjem štitova. Tako kad vidimo da recimo nekoga kako baulja, drogirani, pijan po cesti, možemo reći vidi koja je odvratna osoba ili kako se ponaša i kako može, treba ga u zatvor staviti. Kompletno zanemarujući razlog zašto osoba to radi. A jedini razlog zašto će osoba koristiti karakterne štitove koji su autodestruktivni je zbog ogromne količine trauma koje je doživljala u djetinjstvu. I stoga, znaš, ono, to bi, tvoje razumijevanje bi trebalo biti ovako. Da ne pije, možda bi si prosvirao glavu. Ili bi završio u psihijatriji, ili bi tako nešto. Stoga, hvala Bogu na alkoholu, nije da sam sretan zbog toga, ali on to je jedini način da sebe održi na nivou normalnog je više koliko je normalno uopće. Ja, ali ti ljudi da ne piju, da se ne drogiraju, da ne sjede cijeli dan po kafiću, vjerojatno bi se međusobno poubijali. Ili bi završili na psihijatrijama žestoko. To su sve na rubu živčanog sloma. I to ne mora biti stvarno neki razlog da, ne znam, da je bio u ratu, u logoru. Često takvi ljudi i ne moraju imati teške posljedice. Imaju, naravno, takvi imaju koji to prođu bez, ono, idu dalje u život kod ti ja. A nego je trauma je nešto što dijete nije moglo razumjeti. To se, trauma se događa u djetinjstvu, ne kasnije. Nešto što dijete nije moglo, zašto se ovo događa, ne? Ali dovoljno da dijete to objasni, čak i da je rat i da nas, evo, sad idu neki agresor, nas ide, uhvatim tebe i tvoju djecu i ide vas ubiti. Sad ti imaš 2 minute vremena da svoje djece objasni što će se dogoditi. I doslovno, bolje će dijete proći u smrt, znači u drugi život, ako mu objasniš, ovo su zločesti ljudi i oni će nas sada ubiti. Nego ih ići zavaravati, djeca vide da nešto nije u redu i onda potiskaju i napuste tijelo. Sad ja samo dajem primjer, jel? Napuste tijelo u modusu potiskivanja, sigurno neće dobiti neko napredno tijelo. Ne? Tako, bolje znati to na van, što se događa. Ova osoba sada sebe liječi. Na krivi način, ali se liječi. I to uspješno. Još uvijek je živa. Razumiješ? Ja sam jako dobro osjeća, to je isto. Što? Kažem da sam jako dobro osjeća. Da, kad se napije, super mu je, da. I kako si ti da mu to uzmeš? Razumiješ? Ne, ona to drži kao nekim granicama i kažem, a mene to veseli. Ja znam, ja da to psihički opušta, ja to mentalni nemir. Tako, i ko si ti sada se tome protiviš, neko bi rekao, razumiješ? Ja samo kažem da moja reakcija na to nije normalna, ja pokušavam raditi na njoj. Da. I onda, ne znam, 5 puta uspijem, a 6 puta... Ta tvoja reakcija je opet uzrokovana tvojim traumama iz djetinjstva, to nema veze sa tim događajem. Taj događaj je samo klik, samo okidač koji tebi onda povlači te osjećaje. Baš u prvoj knjizi o tome govorim kako to zapravo ide. Ne? Određene životne situacije u nama bude određene osjećaje za koje mi mislimo da je ta osoba izazvala i situacija. Joj, da ti nisi to sad napravio, ja ne bi sad bila ovako luda u ovom momentu. Ne, to, taj tvoj potencijal da poludiš, da se naljutiš, da budeš bijesna, je tu u tebi prisutan odavno, samo neko treba doći sa okidačem. Kao što će, na primjer, neka vrsta ljudi će tebe uznemiriti, meni neće. I obrnuto. I onda će ti reći, joj, kako mi idu na živce ljudi koji to i to radi. Ja ću reći,
Da, kužim te, ali meni to ne smeta. Kako je to moguće? Pa, naravno da je moguće kad imamo različitu pozadinu u životu, ne? Jednostavno ti si već istraumatizirana i stresena, dobro ispovrijeđena od takvih vrsta situacija i je normalno da ćeš onda reagirati obrambeno, joj, ovo mi dan žica, hoću čao dalje, a ja ću, pa šta ti tu smeta? Znaš, ono, i tako. Tako da, na taj način ti bi trebala to raditi na sebi. On ti je samo okidač. U tom momentu, dobro bi bilo, ako želiš, znači, pročitaj prvo knjigu. A imaš isto na YouTube-u moja predavanja, baš ono seminar prvi nivo koji govori o tome i kako ići na tapkanje, kako ići zapravo to izbaciti iz sebe, transformirati taj osjećaj. Trebalo bi analizirati, a zašto mene to smeta? Čovjek sebi uljepšava, po navodnike, uljepšava se život, to je njegovo pravo. Zašto ti nosiš takvu frizuru, jel tebe čini sretno? A ja bi da ti tu imaš pletenicu. To mene čini sretnom, ja sam sad tužan što ti nemaš pletenice, znaš, onda, razumiješ, svako radi ono što njega čini sretnim i svako ima prava na to. To nije da će on biti, neće on biti sretan, sigurno, ali vidiš, trenutno je i on, upravo to je ono što on traži. Kad vjeruje da ne može dobiti trajnu sreću, duša postaje privremeno zadovoljna privremenom srećom. Pa makar to bila čaša vina, čaša vina, čaša vina, pa dok li život ide. I inače, ako nemam to, nemam ništa. Jel shvaćaš sada? Znači, tvoje razumijevanje principa tog će ti pomoći da čak i toj bliskoj osobi da u glavi to drugčije gledaš, da kažeš, pa zapravo ono, ako on ne zna za nešto bolje, kad bi znao za nešto bolje, on bi uzeo nešto bolje. On ne zna za ništa bolje, stoga kako ga kriviti? Više treba imati samilosti i radi ovako, kaže, dragi Bože, kužim zašto on to radi i molim te, otvori mu oči, pokaži mu put, inspiriraj ga nekako. To je sve što ja mogu napraviti. I sad ako vidiš da te to i dalje tišti, trebalo bi onda doći na terapiju, trebalo bi doći na razgovore o tome, više ovako osobnije. Ali to je taj princip, znači ti moraš taj problem, znači to je tvoj problem. To je tvoj problem. E će uvijek biti neko oko tebe ko će se samo povrijeđivati, razumiješ i ti, konačno mi sad brat bolje gleda, sad otac radi ovo, sad je otac bolje, sad majka radi ovo, znaš, će biti neko ko će sebe fiksati i liječiti na neki način koji je njima najbliži, odmah samo da potisnu emociju, da emocija koja želi izaći van neka trauma, on je na brzinu potisnu sa heroinom, sa alkoholom, sa seksom, sa masu drugih stvari. Ja sam mislim, jedin kad bi baš postavila tu situaciju, nije sam moja osobna, da mogu, nije to kako bi da se kaže. Dobro. Znači, probaj u principima. Ljudi koji imaju problema sa, mislim, mi svi imamo naravno svojih raznoraznih problema, ne? Ali kod alkohola je to možda, ne znam, specifično, na taj način da ti možeš doživjeti jako neugodne situacije u širim nekim društvima, recimo, koje ti se možda čine nepotrebno, baš kao nekakva agresija. Kao da se zlorabi ta ljubav ili neko razumijevanje koje imaš za tu osobu, koja te ona na neki način muči, a ti si, ili ne znam, mazohist, pa to primaš i da li postoji tu neka granica, kako bi rekla, kad je neka loša situacija, ono, kad vidiš da su dvije osobe u vezi i da jedna osoba, da obe te osobe zapravo u toj vezi mene. Pato, da. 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 To je... Da postoji neka granica, mislim, kad ti jednostavno kažeš da ono, mislim, ja se ne mogu da pomaknuti. Je li onda opravdano u tom smislu, mislim... Što opravdano? Otići? Otići, da. Pa, znači, ako se nalaziš u toksičnoj vezi, gdje jednostavno ne ide ništa, naravno da je bolje otići. No, međutim, otići i ići u drugu vezu, najvjerojatnije dobivaš iste stvari. Treba to riješiti sa sobom. Kako se uopće došla u tu vezu, kako se uopće upala u takvu situaciju, na primjer da se to radi o tebi ili o meni, o bilo kome. Ja kad vidim dvoje ljudi kako se svađaju žestoko i redovno, ja to vidim među ovisnost, oni ne mogu jedno bez drugoga, njima su potrebni, ovoj žrtvi je potreba nasilnik, nasilniku je potreba žrtva i oni su, svaki nasilnik je u određenim aspektima žrtva i svaka žrtva je u određenim aspektima zapravo nasilnik. Zapravo su žrtve najveći nasilnici. Nema nasilnijih ljudi nego oni koji se pretvaraju da su velike žrtve, ja kažem, ti sebi daju zeleno svjetlo.
daju sebi zeleno svjetlo. I tako i alkohol ide. Ja sam žrtva i stoga pusti me da se napijem. A kad se napijem, onda mi pusti da radi što hoću, jer sam inače žrtva, pa ovo mi je jedino vrijeme kad mogu biti opušten i sretan. Ne? I sada, ako to nekoga čini nesretnim, ta osoba ima, kao prvo, objasni sebi kako sam ja završio sa ovakvom osobom i što to nije u redu sa mnom da sam odabrao ovakvu osobu. I treće, da se makne. Jednostavno... Pa dobro, mi je sad konkretno tu to zanima zbog neke moje savjesti, jer ne znam da li da mi podrška u smislu... Ja, podrška da, može svašta znači. Da li znači. Podrška, da li da... Ne znam, jer ovo se radi, ne? Da, da. Blizanti smo. Mislim, aha. Ja sam to ono, dosta. Ja zato ne znam... Kako bi joj pomogla? Da, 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 kako bi, koju tu uopće... Gledaj, ona smatra da ona sama sebi već pomaže. Kojiš, takvi ljudi misle, I'm fine, znaš, ja sam sebi pomažem. Kada osoba zatraži pomoć, tek onda možeš nuditi pomoć, inače je nametnuta pomoć. Ti možeš kao sestra, možeš kao, ono, jel, tjelesna je bliskost tu i prirodno da postoji potreba za tim, ali i niko ti ne bi zamjerao da želiš joj pomoći, pa makar se posvađale, niko ti neće reći što si joj išla pomoći, mislim, kaman, sestra si, to su ti još toliko bliske. Ali zrelo gledajući, ako je že postoje razne vrste pomoći, jedna od pomoći ljudima koji su previše apsorbirani u sebe, a to su uglavnom žrtve i nasilnice, previše su apsorbirani u svoj život, u svoje muke, u svoje ja, meni, moje, stalno sebi naš razmišljaju, vrlo često je pomoć da ih se makne od sebe, da ih se pusti da malo sam. Jer oni često mogu biti takvi zato što dobivaju podršku već od nekoga. Neko ih želi slušat, neko ih želi stano i želi im pomoći i onda ćeš, danas ćeš popodne biti najbolja sestra na svijetu i bez tebe što bi ona. Već sutra ujutro će te poslati ono, u onu stvar i biti ljuta na tebe i tako dalje. To se ne smije tolerirati. Znaš, dostojanstvena osoba ne tolerira takve ljude. Već ih ostavlja samim sebi da budu prepušteni, da shvate da kad su kompletno sami i kad nemaju podršku, da se ne mogu tako ponašati. Takvi se ljudi obično ponašaju kad imaju podršku. Kad izgube podršku i oni se mijenjaju. Ili propadaju, ili se mijenjaju. Tako, to je sad već opet kao i njoj, znaš, više ovako osobnija stvar, ali u principima, znači, ljudi koji samo povrijeđuju sami sebe, najbolje se od njih maknuti. Ako nisi sigurno da im možeš pomoći, a bez da sebe povrijediš. Tako. Jer ti ljudi nije da oni nužno pate. Opet, oni ne pate. Oni reklamiraju svoju žrtvu. Svačaš? Kad to gledaš tim očima, onda ono... Ok, ako ti želiš reklamirati svoju žrtvu, pa dok ti ne izađe na nos muka, razumiješ od svega toga, reklamira se kako hoćeš. Ali ja ne moram biti publika, ja ne moram kupovati tu reklamu. To može zvučati okrutno, znaš, ali zapravo u svim slučajima, ako to ispravno napravimo, to možemo to i krivo napraviti, ako ispravno odbacimo osobu privremeno, čisto kao kad se otuširaš, onda mi dođe doma, znaš, ono, vidimo da smo napravili veliku uslugu. Ta osoba će nam zamjerati, naravno, ali to zamjeranje neće nas pogoditi, kao što smo rekli, nego nju. Oni koji zamjeraju, oni osjećaju patnju od tog zamjeranja. Tako, treba pustiti ljudima vrlo često da se isplate. Ne uzrokovati im patnju, nego ljudi koji, znaš, se kači na nas, zapravo si ne žele pomoć, nego samo žele od nas vući energiju, žele publiku, žele dokaz i podršku za njihove gluposti, iluzije i tako dalje. Treba mi reći, ne hvala, a kad se opametiš, ja ću ti biti podrška, ne. Tako. Nije lako, no, može zvučati okrutno i u određenim momentima se i osjećam. Ali moraš preko toga. Kao majka koja neće svom djetetu koje cvili i plaće dati čokoladu prije ručka. Neće, pa neka ono sad, ono, neka umre od plaća. Samo ti plaći, reče mama. Neko da ih gleda sa strane u tom momentu, reka kako ova žena okrutna prema svom djetetu, jel da? Da. Ja, bez te okrutnosti, da nije okrutna, u navodnike, bila bi zapravo stvarno okrutna. Ne? Tako, dati podršku nekome, bez obzira što nam je blizak, to se zove sentimentalnost. To, sentimentalnost je zapravo okrutnost. Radiš ono što tebi odgovara. Znači, tebi odgovara da podrži, na primjer, možda ne mora biti istina, na primjer, tebi odgovara da daš svoj sestri podršku. Da, sad te bolje razmisliti. Nego se s njom svađati. Nego je konfrontirati, reći u krivu si i vozi van iz moje kuće dok se ne... središ i dok ne budeš zatražila pomoć i onda slobodno dođe vratiti se otvorena, jer onda riskiraš da ćeš izgubiti dragu osobu u životu.
riskiraš rizik koji ne želimo većinom preuzeti i onda upropastimo tu osobu. Razumiješ, samo zato što je nama ugodno. A nema promjene bez neugode. Zubi, kosti, sve raste sa užasnim bolovima. Tako isto je naš karakter. On raste ka duhovnome sa velikim bolovima, odvajanje od onoga što je djetinjasto i što je nebitno, što je manje vrijedno. Mijenjati vrijednosti, to znači odbaciti ono što smo do sada vrednovali kao jako vrijedno. Zamisli da dijete mora od treće godine do puberteta da ima mjesec dana sazrijevanja. I sve one sličice i igračke, ne mjesec, da ima dva dana sazrijevanja. Da u dva dana mora odbaciti i sličice, i igračke, i dudicu i sve. I odjednom početi imati interese u suprotni spol i u glazbu i tako dalje. Ne? Ko bi to preživio? Zato tranzicija, a sve jedno bolno, čak i što godinama traje, sve jedno je bolno. Tako da, to treba prihvatiti. Ali to opet, znaš, možeš ti to napraviti pa krivo i onda ćeš je i povrijediti, znaš, i sebe i nju. Tako da, bolje tražiš savjet. Bolje tražiš savjet. Da. Da, zapravo to tvoja udobnost. Za ono što je najbolje za nju. Za nju, a ne za tebe. A ne za tebe. Tebi će biti neugodno ko šiša tebe. Ona je u prvom planu, ako ćemo tako razgovarati. Ne, a to je čisto ono u razgovoru. Osjećaš potrebu. Je. Kao da nešto podržiš ili da se složiš, možda pa da utječeš na neki način, da pomogneš, ne znam, da ona nešto odluči, da se izuđe iz toga. A nekad je prava aktivnost neaktivnost. E, pa to. A prava neaktivnost aktivnost. Ja? To isto Bhagavad Gita. Krišna objašnjava razlike između to dvoje. Tako da tu treba, ali zato nemoj nikad te velike poteze raditi samo, traži savjet. Traži savjet od nekoga za koga misliš da je kompetentniji. Ne, nego ja se razmišljam uopće o akciji, ja se razmišljam o tome da se ja stvaram sebe. Uopće tako mislim u glavi. Da. Izvrsno, još bolje, da, znači prvo sebe sredi. I, znači ti ne moraš patiti stvarno unutra kad vidiš da ona pati nepotrebno. Kad neko pati iz stvarnog razloga, padne i razbije nogu, onda, onda suosjećanje treba biti to. Ali i zato čuvaj svoje suosjećanje. Ljudi koji daju suosjećanje za sve bez diskriminacije, to suosjećanje izgubi vrijednost. Znaš, kao neko ko stalno plače. Ja? Opet plače, šta je sad? I onda nešto može biti stvarno gadno, a ti imaš misli, ma, on plače stalno. Znaš, jednostavno izgubi vrijednost. Tako je isto ono, kad neko traži stalno suosjećanje, nemoj dati. Jel nećeš onda znati diskriminaciju kome treba, kome ne? Tako. Još neko pitanje? Reci zvote. Ja bih teološko pitanje. Dobro. Možeš malo glasnije da te čuje. Odvajanje od Boga. Ha? Nekako vrlo teško mogu zamisliti to kako sam mogao uz Boga, vidim njega, s njim sam, da je okren iz zavisti, iz neke želje, leđa i odam i vidim što me čeka, a ipak imaš, da. Kako je moguće da je duša odabrala nešto što je znala da je neće donijeti dobrobit? U tome, kratki odgovor, razumijem, to je stara debata, znaš, razumijem tvoje pitanje i sve što može proizaći iz tog pitanja, ali odgovor je jednostavan, da duša to ne može napraviti, ne bi bila savršena. A svačaš? Jel možeš da to pojaviti? Da nisi sposoban takvu glupost napraviti, takvu kontradiktornost, ne bi bio savršen. Ne bi bio savršeno slobodan. Slobodna volja, ključna. Totalno, slobodan da napraviš sve što je moguće i što nije moguće. Po tome, zato kad se jednom duša vrati iz materijalnog svijeta, nikad više ne dolazi ovdje, jer sad je iskustvo potpuno. Ili Bog ima ruku o tome. Da on, kako smo govorili u predavanju prije par tjedana, da Bog želi sebe vidjeti kroz mene. Da. Kroz nas. Uskusi se. Zapravo, on igra tu igru s nama. On, tu okrutno pa, igru. Nije baš tako to. Možemo mi to tako reći, ali sve je Bog, znaš, ne možeš ga optuživati za ništa, ali on jest sve. Stoga on nije okrutan prema nikome. Kao da ti sad ovako, ja sam Marco Polo, a ja sam Ching Chung Gam, aha, što si tako okrutan prema svom lijevom prstu? Mi igram se s njima, razumiješ? To je to, ako ćemo tako gledati. Bog neće sam sebe povrijediti. Znači, ne ide on protiv samog sebe. Tako, on ide za sebe, da tako kažem. Sve što radi je za svoj dobrobit. Ništa što on radi nije loše za bilo koga. To je bilo kontradiktorno. Tako da, o toj poanti razmišljat ćeš još dugo godina prije nešto sjedne. Pa
Znaš, nije da je to neko predviženje, nego to obično tako bude. To je poanta koja ti sjeda u životu kako dobivaš duhovno iskustvo, onda ti počne sve bolje, bolje. Nešto je jako važno upoznati, Božji karakter. Da znamo kakav je on kao osoba. Znaš, osim što je neograničen i savršen sve skupa, ali stvarno kakav je, on ima svoju osobnost. I onda kad shvatimo kakav je Bog, počne nam polako biti jasno zašto je kreacija ovako kako je. A o tome će biti još govora o predavanju, ima to predavanje Gordana Jurkovića ga dati sa koji dan. Kako vidjeti karakter Boga u svemu oko sebe. Jer ljudi kad vide greške u naokolu, na primjer, tramvaj mi je pobjegao, a greška, Bog je pogrešan. Zato što je sve se odvija po njegovoj kontroli. A djevojka me napustila, prevarila me, a ja sam sad tužan, to se nije smjelo dogoditi, drugim riječima, Bog je nesavršen, on je u krivu. Nije smio da se ovo dopusti. Ne? Tako, kad vidimo stvari sa egocentričnog kuta gledanja, da li meni odgovara, onda ćemo vidjeti greške u svemu i onda ćemo vidjeti greške u Bogu isto tako. I prezirat ćemo ga i mislit ćemo da je on pogrešan. Mi sve vidimo pogrešno. Zašto? Zato što se ništa ne okreće oko nas. Ja? Ništa se ne okreće oko nas. To polako vidimo u životu, da izgleda da ovaj univerzum nije napravljen po našoj mjeri. I onda tu, ako nismo duhovno zreli, onda ćemo zamjerati, zašto Bože nisi napravio da ja u ovom životu uživam? Što si me uopće stvorio? Ta, sličan kao i prema roditeljima. Vrlo nezreo, vrlo... To nema ničeg spiritualnog. Nema ničeg ni demonskog, jednostavno je infantilno, djetinjasto. Ja. Iluzija, bezvrijedna. Ne. Dio pitanja bi bilo s tim da mi sve kroz koncept vremena svačamo, a koncept vremena u takvim tematika ne vrijedi. No. Jer to se može zamisliti da to počne negdje i to završi ili to... Koje to? To naše odvajanje, povrat. Da, to ima početak i kraj. Znači, to je za sve nas ne samo neke duše pa odlaze u materijalni svijet, većina duša ostaje u duhovnom svijetu, nije im potrebno da iskuse to. Znači, mi smo mali broj buntovnika koji smo došli u ovaj svijet i sada igramo tu igru, pokušavamo mi biti vlasnici, kontrolori i uživatelji, pokušavamo igrati se Boga. Ja želim živjeti kako ja hoću, gdje ja hoću, s kim ja hoću. To samo Bog može, imati takvu slobodnu volju. Ne? Mi to ne... Moguće da se izgubiš. Meni je grozno imao ne, oprosti, nisam razumio pitanje. Da se izgubim. Da se neke duše izgubim. A, ne. Mislim u smislu ono... Da Bog kaže, joj, gdje sam ih ostavio, gdje su ove duše, joj, izgubio sam ih. Ne, Bog... U stvarnom smislu, mi nikad nismo odvojeni od Boga. Vi što je ta poanta? Mi mislimo da smo odvojeni od Boga, ali mi zapravo nismo odvojeni od njega. Stoga on nije ništa nama napravio kontra našoj duhovnoj prirodi. Samo nam je dao osjećaj da smo odvojeni od njega. Ovo ovdje što ja sad odirujem, ovaj parket, to je isto Bog. Energija Boga. Direktan dodir s njim u svakom momentu. Ovo tijelo, duša, sve to povezano s Bogom. Sve to napravljeno od elementa Boga. I stoga, gdje je odvojenost? Samo u našem vjerovanju, u našem zamišljanju, da kažem. A taj svijet unutra koji mi imamo, svijet zamišljanja, je potpuno slobodan. Mi možemo zamisliti što god hoćemo. Isto kao i Bog, tu smo potpuno slobodni. U tome smo mi, da tako kažemo, mali Bog. Ali, znači, to nije periodično, što se pre cijelo vječnost, zapravo, ne vremenski, nego jedna riješna procedura, nego da. To dođe nakon jednog perioda do nekog smire. Ne, non stop duše padaju i vraćaju se, non stop. I pošto u duhovnom svijetu ima neograničeni broj duša, one non stop se preljevaju u materijalni svijet i izlaze iz njega. To je vječnost. Molim? To je vječnost. To je vječni proces, da. Ali svaka duša koja padne, samo jednom padne i... Ne mislim na jedan život, nego samo jednom padne u materijalni svijet, prođe trilijarde bezbroj života i jednom kad se odluči vratiti nazad, ako se odluči, znači duša može odlučiti ostati u materijalnom svijetu koliko god želi, pošto je vječna, materijalni svijet isto postoji zauvijek, jel stalno je promjenjiv, ali postoji zauvijek. Tako da mi možemo biti u ovom svijetu koliko god hoćemo. To je naš odabir. Ja tu ne vidim nikakav problem, mi smo i dalje slobodni, slobodno se možemo vratiti. Stoga nemamo se na šta žaliti, nego reći, ok, dok sam tu, ajde da onda probam uživati u ovom svijetu i kad vidim da, ako vidim da ne mogu uživati u ovom svijetu, onda se idem predat Bogu. Uživam još. Aha, već.
Pa zanimljivo mi je, skučio znam, to kao mi se sad sretnemo i to je onda ne vidimo se u drugom životu i to. Pa i zar nema nekih duša koje se možda... Više života? Više puta sreću. Ima, ima. Rijetko je, ali ima. Generalno je pravilo da se duše samo u jednom životu sretnu, plove jedan život i onda se rastave da se više nikada ne sretnu, dok se ne vrate nazad u duhovni svijet. Tamo se prepoznaju, naravno, ali duhovno, ne posebno materijalno. Materijalno nema vrijednosti, to nije naših pravi. Ovo je samo san. Ne, da, to mi je. Ali, recimo, ima nekih posebnih duša koje, recimo, imaju u svom materijalnom postojanju baš budu povezane sa Bogom, sa nekom inkarnacijom Boga, na primjer, da si rođena u vrijeme Bude. Buda je jedna od inkarnacije Krišne, jedna inkarnacija Boga, bila bi u stvarnom kontaktu sa Bogom. Ne? To se ne zaslužuje ono nasumično. To stvarno se trebalo proći živote i živote raznih pokora, strogosti, jogijskih disciplina, da bi Bog rekao, wow, ova se stvarno trudi u materijalnom svijetu biti full duhovna, učinit ću je to da bude tu, prisutna u tom tijelu, u tom dijelu svijeta kad ja budem tu. Da joj dam tu posebnu milost. Ne? Tako da mi također možemo Boga sresti u ovom materijalnom svijetu, on dođe svako toliko tu i obavi određene dužnosti, ne, Bog nema dužnosti, ali određene funkcije koje on sam kaže da će obaviti. Tako da, ja, duša može i u materijalnom svijetu doći u dodir sa Bogom. I to se onda zna događati da, recimo, zbog služenja Boga osobnog u materijalnom svijetu, recimo, muž i žena mogu biti, ako na to možda misliš, muž i žena onda mogu igrati tu ulogu, život za životom, ili recimo igraju ovaj život, pa jedno 500 života se ne vide, onda opet igraju jedan život skupa. Ali to je toliko rijetko da je doslovno samo onako za romantične priče. Ali to, recimo, većina ljudi kažu, mi smo u prošlom životu sigurno bili nešto, no, nope, najvjerojatnije ništa. Nikada. Nikada, ja? Isto misliti, ja sam u prošlom životu bio nešto posebno, je opet narcisoidan stav, ja sam poseban, ja sam super. Ne, to bi učili. Ja. Mi kad bi vidjeli što smo bili u prošlom životu, mi bi najvjerojatnije u depresiju pali od razočarenja. No, to sam bio u prošlom životu. Može? Prošli život. E? Što se podrazumijeva pod pojmom prošli život? Da li je to život isto u materijalnom svijetu? Da. Prošlo tijelo, to znači prošli život. Znači, što si bio u prošlom tijelu? A prošli život, možeš recimo napraviti pauzu između dva života, možeš biti u tijelu duha. Ono, tijelo duha, suptilno tijelo, astralno tijelo, isto materijalno tijelo, ali kao od uma, inteligencije i ega. A nemaš fizičko, grubo tijelo koje možeš. Kao u onom filmu Patrick Swayze. Iz 90. duh. Isto, to je to kompletno vedski uzeto. Čak i ono čupanje iz tijela onih zlih sila, da. Sve kompletno prema vedenom. Ali opet to vezano, samo znači planeta, zemlja i... Ne, sve, cijeli materijalni univerzum je krcat života, ali na ovoj planeti zemlji smo mi na ovoj radijskoj frekvenciji, zato možemo vidjeti oblike i sve. Na Jupiteru, na Suncu, na Mjesecu, svugdje ima hrpu života. Ali mi vidimo samo bazičan element. Kao što je bazičan element ovdje na planeti zemlji, blato. Zemlja i voda, tijelo, ili tako? I sad neko sa drugih frekvencija, on bi rekao na planeti Zemlji je samo blato, mulja se unaokolo. Neće vidjeti zgrade i vrtove i to, nek će vidjeti samo bazične elemente, zato što je njegovo tijelo i oči moć viđenja kroz drugu kombinaciju elemenata. Naprimjer, kod nas dominira voda i zemlja, jel, u tijelu, a negdje drugdje može dominirati zrak i vatra. Kako će to tijelo izgledati? U tvom tijelu isto ima vatra, to je temperatura. Ja? Ima vode, ima zraka, ima etera, ja? Ima zemlje. Ima u određenim postocima. Kad bi recimo tvoje tijelo bilo 80% eter, 15% zrak i par posto vatra. Kako bi ti izgledao? Kao neki plamen negdje. A ti zapravo imaš cijelo tijelo. Samo te ja iz ove frekvencije ne vidim kao takvog. Ja? Tako vede opisuju da je na svim planetama, da su sve planete isto kao i ova planeta bogata života. I živim bićima koje tamo imaju tijelo. I ne možemo otići na te planete i uživati u tim planetama onakve kakve jesu, dok ne napustimo tijelo i odemo na tu planetu po zasluzi karmičke. I vede imaju cijeli jedan dio vedskih spisa, kako karma kanda se zove, kako raditi pobožne aktivnosti da bi u drugom životu otišli na više rajske planete. Ali isto privremeno, možda milijarde godina uživanja kao Zeus, polubogovi i tako dalje, znaš, ono, kraljevstvo,
nebesko, baš ono doslovno ima osjećaj kao da se sa Bogom, ali zapravo je sve materijalni svijet, samo što je veliko, veliko uživanje, tako postoji paklene planete na kojima uglavnom samo ispaštamo. Ali sve privremeno, konačno se opet vraćamo nazad u ovaj, na središnji planetarni sistem i tako da. Idemo gore dole, u skladu sa zaslugama. Ako si jako griješan, provišiš dosta vremena dolje, ako si jako pobožan, gore, ako si u srednje, tu ćeš biti negdje. Pa ćeš nekad biti na planeti Zemlji u životinskom obliku, u biljnom, u ljudolikom i tako dalje. Sve na kraju besmisleno. Čemu sad sve to mijenja i što na kraju? Ništa, na kraju skužiš da ti ovdje nema sreće i kaže ok, ok, dosta mi je bilo, ću se vratiti, ne? Dosta, dosta. I sad smo mi svi... Ne, nije. Sad smo mi svi na nivou da nam je došlo otprilike do tu. I zato slušamo ovakva predavanja. Inače, ljudi koji nisu siti materijalnog svijeta, koji vjeruju da tu još postoji prava sreća, ne bi na ovom predavanju mogli 15 minuta izdržati. Tako, vi ste svi, žao mi je što vam to moram reći, ali vama je svima već puna kapa materijalnog svijeta i ne možete u ovom svijetu stvarno uživati kao materijaliste koji su iluziji. Joj, kako ćemo biti sretni, samo da dobijemo novce, sad ćemo dobiti novce, sad ćemo biti sretni. Možda više takva vrsta iluzije ne može tako lako paliti kod nas. Ili ako, čak i ako iluzorno vjerujemo u to, Bog nam neće dati zbog naših prošlih zasluga, neće nam dati da budemo sretni u materijalnom svijetu. Stoga je naša najveća dužnost da se bavimo ovakvim stvarima, da se educiramo po pitanju duhovnosti i da živimo u skladu s tim. Tek onda možemo u ovom svijetu postići neki mir, ali taj mir nam ne bi trebao biti toliko važan ako imamo duhovnost kao glavni princip, jel, da zadovoljimo našu duhovnost. Tako, ok, hvala vam na pažnji. Dođite sutra, sam u Ljubljani, ali će... biti Gordon ovdje davati predavanje, pa se onda opet vidimo u četvrtak. Hvala lijepo.